Mislite li da je Ustavni sud, da se vratim kratko na strica, mislite li da je Ustavni sud ovakvim upozorenjem pomogao zapravo Zoranu Milanoviću i napravio od njega žrtvu, pa će to možda aktivirati neke jeli, stranke da mu se zbog toga okrenu jer je žrtva? Tako to kažu, može, baš, to može samo... To... Tko to kaže? Hrebak jučer kaže da smo obrani žrtva od njega. Gledajte, to može samo kod onih koji žale za tim da su teško izgubili, pa misle, joj, super, premda smo kršili Ustav tjednima, rekli su nam nemojte kršiti. Mi ga kršimo, teško nas porazi protivnik na izborima, narod nam kaže, ne, ali vi stvarno niste ti za koje želimo da nas vode i sad ćemo iskoristiti što? Konzekventno djelovanje Ustavnog suda. Rekli su i upozorili prije kampanje, želite u igru, dajte ostavku odmah i igrajte se kako treba. Dakle, šta su oni napravili? Ja sam jutros prije dolaska ovdje jer sam očekivao da ću imati presicu, po prvi put išao gledat tu presicu ispred Hrvatskog državnog arhiva. Nisam imao vremena se s time baviti jer smo stalno u drugim papirima. To je, ja veće smijurije u svom političkom životu nisam vidio. Dakle, ovaj dođe i napada nas i kaže, eto, ja nisam taj, nego sam oduševljen što će biti stric. Dođe stric i kaže, i kažemo još ga najavi strica, da će on biti kandidat u prvoj izbornoj jedinici. Ovaj kaže, izlazim iz one komfora. Kao, došao je trenutak, kuca na moja vrata. Moment of destiny, ja ću se angažirati. Pa što si nisi dao ostavku? Ja bi bio oduševljen da sam se mogao u ovoj kampanji pošteno, fair, onako kako treba, natjecati s nekim ko želi moj biti stvarni protivnik i konkurent. A ne gledat lakrdiju i kršenje političke kampanje u kojoj on šalje objavice svi samo ne HDZ. A nekakav je predsjednik Republike koji je, ne da sad se vrtimo na njegove prethodnike, nego on prije 4 godine, već je bio na mandatu predsjednika, kad smo raspustili Sabor, dobio je obavijest, imao je 4 nedelje, izabrao je, ne znam, 5.7.2020. odšutio kampanju kao predsjednik koji se po našem Ustavu ne smije i ne može upletati u kampanju, i još ex post kazao da nije ni glasao. Znači, Milanović 2020. Milanović 2024. Šta je to? Razumijete, to je nenormalno sve. Dakle, moja poruka hrvatskim biračima, imali ste političku sabotažu, diverziju neviđenih razmjera na koju mi nećemo prestati skretati pozornost. Da ne bi slučajno postalo to kao da je normalno. To nije normalno, ljudi. Osvijestimo se. Kršiti Ustav i biti predsjednik Republike i pravit se da im baš sve može proći, jer je dio medijskog prostora toliko pristran u praćenju političkih zbivanja, može onda proći samo da je žrtva kod tih i takvih njegovih saveznika ili podupiratelja. Kod normalnog, racionalnog, zdravog, ozbiljnog, informirano, još pravno obrazovanog čovjeka, to ne može proći da živi još 500 godina. Osvijestimo se, HDZ je pobjedio, narod je rekao svoje, imamo naslov ponovno kao relativni pobjednik sastavljati većinu s onima koji žele s nama koalirati. I mi ćemo u tome uspjeti, kao što smo uspjeli prije 4 godine ili prije 8 godina. Sve drugo, bila bi teška prevara volje naroda, bila bi prevara birača. Ne može se gubitnik okupljati i praviti se pobjednik. To ne ide. To se u Hrvatskoj... Ne, to se u Hrvatskoj političkoj kulturi... Sekundu, slušajte me. U hrvatskoj političkoj kulturi se nikad, ja se ne sjećam ni jedne situacije.